ovoga brzi dana, djed i baba da se zovu. Свято
od stasa i ljepote nema naći opet sela. Blago tebi, mlada žena, kad te takva sreća prati, te ovakvi divni cvijet umio si odabrati. Po 100 puta nek je srećno vjenčanje i veselje, da vam Gospod Bog pomogne i ostvari vaše želje. Sad, pošto su imali želju